Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Sarajevo se užurbano priprema za doček pape Franje VI. Prezentacija Global Families programa održat će se danas u kulturnom centru KC Gavrocija u 17 sati. Premijer Kosova Isa Mustafa svečano će otvoriti manifestaciju Dan Crnogoraca Kosova koja će u organizaciji Udruženja Crnogoraca Kosova biti obilježena 14. Hrvatski nacionalni avioprevoznik Croatia Airlines iznajmljuje avion Embraer Montenegro Airlinesama kako bi popunio svoju flotu potvrđeno je pobjedi u crnogorskoj nacionalnoj kompaniji. Baranin Junus Laković 65 otac Damira Zlakovića 27 negirao je informacije da se njegov sin priključio islamskoj državi i da je prijetio pojedinim građanima Bara i crnogorskim poslanicima. Glavni grad objavio je javni poziv za prikupljanje ponuda za prodaju dva putnička vozila. Predsjednik vlade Milo Đukanović posjetit će danas Vrhovni sud Crne Gore. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.